Sportaš i bivši farmer Mario Mlinarić osmislio je novu zanimaciju za podizanje adrenalina. Svoje prijatelje pozvao na partiju paintballa u mraku, točnije pod ultraljubičastim zrakama. Kao nekakav avatar, onako izgleda sve svijetli. Meci svijetle, puške svjetlo, dijela, sve onako simpatično i nešto je drugačije. Ratovanje kuglicama okupljeno je društvo vratilo u djetinjstvo. Mnogi su krenuli u obračun bez zaštitnih odjela, zbog čega je oštro reagirao sudac. Zaveži ga, sveži ga, zarobi ga, vodi ga doma, radi se što hoće. Ali probajte se ne gađati s metra. Pošto se igra odvijela u mraku, sudionicima i nije bio problem. Gađali su jednako dobro kao da ratuju na danjem svjetlu, no kantautorica Antonija Šola iz nepoznatih je razloga gotovo u startu odustala od igre. Nisu me pogodili, ali sam dobro pazila da me ne pogode. Pa mislim da ne, nisam. Ja sam više bila onako, čuvala sam kuću, rekla bi se onako u svom dvorištu. Razlog je možda taj što je Antonija bila jedina djevojka u igri. Iako se u krugovima celebova šuškalo o epskom okršaju manekenki i pjevačica, do njega na opću žalost nije došlo. Feminemka Pamela Ramljak stigla je tek kao potpora Antoniji Šoli, a vrhunski dotjerana manekenka Doris Vrečko čini nam se došla izmamiti muške uzdahe. Odlučili smo staviti našu ljubav onako točku ne i ovo su zaruke. Od znanice. Ko to, ti ili jaš? Ti i ja? A pa čekaj, zakaj nisi mene obavijestio? I dok se Mario bezuspješno udvarao Doris, ostatak društva namučio se za pobjedu. Naš najbolji plivač Duje Draganja igru je iskoristio kao odmor od napornih treninga. Sve zajedno sam preplivao nešto manje od 10 km, možda 8 ili 9. Motivi za igru bili su različiti. Za ispucavanje te negativne energije je super. Ako je neko nervozna žena ga doma ljuti ili djeca ili već netko da dođe ovdje da se ispuše samo na ovom paintballu, genijalna stvar.